Drage gledateljice, uvaženi gledatelji Osječke televizije, emisije Sportikos, evo nas ponovo u Osječkom gradskom vrtu, ponovo sa velikim debelim razlogom, jer nogometaši Osječkog prvogaša spremaju se za novi veliki evropski ispit, jer nakon što su prošle tjedna u Sofiji u prvom susretu trećeg pretkola konferencijske lige Evrope poraženi od domaćeg CSKA s 2:4, ipak su se ovog vikenda vratili pobjedničkim navikama i donijeli sva tri boda iz Zagreba s gostovanja kod hrvatskog dragovoljca, povratnika u elitni hrvatski nogometni razred. Počelo je odbrojavanje do četvrtka 12. kolovoza kada je ovdje u gradskom vrtu na rasporedu uzvratni susret trećeg pretkola konferencijske lige protiv CSKA. S nama je naš dugogodišnji cijenjeni kolega i glasnogovornik nogometnog kluba Osijek Mario Mihić. Miha, dobar dan. Evo, odbrojavanje je počelo za jedan od ključnih susreta ove sezone. Dobar dan, pozdrav svim gledateljicama i gledateljima, među njima posebno navijačima Osijeka, ima ih zasigurno ne samo u našem gradu, nego i šire. Je, odbrojavanje je počelo kako za naše nogometaše, tako i za sve navijače bijeloplavih. To su posebne utakmice kada igraš u Europi, kada nastojiš otići što dalje. Nismo bili najzadovoljniji, daleko od toga, nakon Sofije, nakon prvog ogleda, ali još uvijek je to aktivan rezultat. Poraz od 2 gola razlike može se ovdje, naravno uz odličnu utakmicu naših nogometaša, može se to nadoknaditi, može se i proći. Bilo je i težih trenutaka, pa se uspijevalo odraditi ono što svi želimo i uz pomoć tribina koja sigurno neće izostati. Uvjeren sam da će Osijek izgledati puno, puno bolje nego li je to bio slučaj na stadionu Vasil Levski u glavnom gradu Bugarske. Miha, evo, od ove sezone se ponovo vraćaju gledatelji na tribine uz COVID potvrde, uz sigurnosne mjere. Dva domaća susjeta, bijelo-plavi, baš nisu imali toliko sreće, jer su oba domaća susjeta pljuštala je kiša doslovce kao iz kabla svih 90 minuta. Potom ova utakmica protiv poljskog Pogona, ipak više od 4000 gledatelja za pravi početak otvorenja sezone je bilo dobra naznaka. Svaka pomoć očekuje se još bučnija i brojnija podrška s tribina u četvrtak 12. kolovoza. Apsolutno, jer kako ideš dalje u Europi, kako preskačeš neke prepreke u tom natjecanju, jasno je da očekuješ da će ti navijači biti još i brojniji u svakoj sljedećoj takvoj utakmici. Još uvijek je dosta naših sugrađana na godišnjim odmorima i nisu u našem gradu, ali sasvim je dovoljan broj onih koji vole ovaj klub, koji uživaju u nogometu i koji neće propustiti prigodu biti u četvrtak navečer. Utakmica počinje u 21:15, koji će dakle doći i dati svoju podršku nogometašima Osijeka. Spomenuo si specifične uvjete, oni još uvijek traju, nije to do našeg kluba, svi su svjesni da je ta razina na u biti bazi cijele Hrvatske pa i puno šire i da treba ispuniti određene uvjete za ulazak na tribine. Mislim da ih svi naši navijači jako dobro znaju, upoznati su sa doslovce svim detaljima i znaju da za ulazak na tribinu moraju imati digitalnu COVID potvrdu, odnosno isprintano uvjerenje o dvostrukom cijepljenju. Oni koji se pak iz bilo kojeg razloga nisu ili ne žele cijepiti, u to ne ulazimo, to je njihov slobodan izbor, ali imaju mogućnost testiranja i to testiranja po povlaštenoj cijeni koje smo ponovno osigurali u onom roku 48 sati u odnosu na početak utakmice da bi bilo važeće i aktualno. Opet je u pitanju ordinacija doktora Špiranovića u Radićevoj ulici, srijeda i četvrtak u vremenu od 7 do 18 sati, cijena je 80 kuna, prema tome siguran sam da će veliki broj naših simpatizera i ljubitelja nogometa iskoristiti tu pogodnost antigenskog testiranja i da će biti u četvrtak navečer ovdje na ovom mjestu na našem stadionu. Evo, klubsko vodstvo je ponovo izašlo iz susreta što se tiče cijena ulaznica za Europu, koje su zapravo identične onim za domaće susrete. Evo, Miha, podsjeti za cijene ulaznice kolike su i kako se mogu naći u pretprodaji i što s tim u vezi sa godišnjim ulaznicama za sve utakmice NK Osijek. Da, u cijeni godišnjih ulaznica bio je onaj ogled protiv
poljskog pogona u drugom pretkolu. Sada to više nije aktualno, to ne vrijedi. Svi moraju imati pojedinačnu ulaznicu za ulazak na stadion. Prvo da to razjasnimo. Dakle, i godišnji pretplatnici moraju imati kartu za utakmicu protiv CSKA u četvrtak na našemu stadionu. Imamo, onako rekao bih, zaista daleko najpovoljnije cijene ulaznica od svih hrvatskih klubova, ne samo onih koji nastupaju u europskim natjecanjima, općenito govoreći o hrvatskim prvoligašima. Istok 30 kuna, zapad samo 10 kuna više. Djeca do 15 godina 10 kuna je ulaz uz obveznu pratnju roditelja ili onoga tko dolazi sa njima. Oni nužno ne moraju imati test ili COVID potvrdu, ali to mora imati onaj tko ih dovodi na stadion. Dakle, tu se ništa nije mijenjalo u odnosu na prethodne utakmice. Loža 50 kuna, VIP 250, zaista ne može biti popularnije. Mislim da jeftinije uistinu ne ide u ovim okolnostima. Izašli smo u susret našim navijačima. Znamo da je i njima sve ovo oko COVID-a već i dosadilo i da ih je u mnogome sputalo do sada, ali evo, ono što mi možemo učiniti, to činimo, da im sve skupa olakšamo i da budu uz nas, jer da bi se nadoknadila ona prednost našeg protivnika iz prve utakmice, nije samo bitno odraditi odličnu utakmicu na terenu, mislim na našu momčad, tu je motiv neupitan, oni će dati sve od sebe, ali ako atmosfera bude prava, ako nas 12. igrač ponese od prve minute, čak i za vrijeme zagrijavanja, ako se osjeti prava atmosfera i ozračje, mislim da ni Bugarima neće biti sve jedno u gradskom vrtu. Evo, za prvu utakmicu u Sofiji osječki navijači nisu mogli imali su zabranu ulaska u Bugarsku. Kako ovaj slučaj sa navijačima iz Bugarske i da li ima nekih najava, jer znamo da su Poljaci pogon u drugom predkolu su imali, eto, određenu podršku svojih navijača iz Poljske. Pa vidjeli ste tu situaciju ne samo u Osijeku nego i u Zagrebu kada je riječ o gostovanjima protivničkih navijača. S tim da, hvala Bogu i na sreću, nije bilo, za razliku od onoga što se događalo u hrvatskoj metropoli, nikakvih navijačkih izgreda. Ovdje su gosti iz Poljske bili vrlo mirni, uspostavili čak prijateljske odnose sa našim kohortašima, bili su i kod njih u udruzi, znači to je ono što sport čini ljepšim. A što se Bugara tiče, oni nisu tamo, dok smo mi bili najavljivali da će im organizirana skupina njihovih, inače zaista fanatičnih navijača, doći u Osijek kako su došli prije dvije godine, u ljeto 2019. u zaista velikom broju, i tamo se priča o tomu kako UEFA službeno ne dopušta ulazak gostujućih navijača, ali vidjeli smo da u svemu tome ima još dosta nejasnoća i nije na svim stadionima baš isti pristup, ali i ono što kažu ljudi iz osiguranja, policije i redarske službe, ako su ti ljudi već došli iz strane države, pa bolje ih je imati pod nadzorom na jednoj od naših tribina, gdje su svi zajedno i gdje su praćeni, gdje imamo i sustav video nadzora, nego da su raštrkani negdje po gradu i da ih se mora na taj način kontrolirati. E sad, to već nije moj dio posla, nadam se da će sve proteći u najboljem redu, ali nismo imali do sada barem najavu organiziranog dolaska bugarskih navijača u gradski vrt. Miha, evo za kraj razgovora, poziv još jednom svim navijačima, kohortašima, svim ostalima, požurite se s mora i ranije ako ste tamo, dođite, podržite NK Osijek. Podsjetnik samo, od kada su ulaznice za susret protiv CSKA, koji je, kao što si rekao, u četvrtak navečer 12. kolovoza od 21 sat i 15 minuta, od kada se ulaznice mogu kupiti u pretprodaji na blagajnama NK Osijeka? Pa evo, dakle, ljudi mogu doći u vremenu od 12 do 18 sati, znači u ponedjeljak, utorak, srijeda u tom razdoblju. Što se pak četvrtka tiče, to ćemo radno vrijeme blagajni produžiti i do 22 sata, čak će se prodavati i dok utakmica, sama utakmica bude u tijeku. Ponedjeljak, utorak, srijeda, to su isključivo blagajne Istok, znači
svi znaju gdje je ta blagajna na središnjici istočne tribine, a u četvrtak uz blagajnu istok bit će otvorena i blagajna zapad. Što se ulaznica tiče, ima ih naravno za sve one zainteresirane. Znamo da je u ovim okolnostima jako teško sakupiti veći broj navijača. Kada kažem veći, onda mislim na one brojke koje smo imali u nekim prijašnjim evropskim nastupima, ali da očekujemo da će biti još i bolja posjeta u odnosu na pogon, to svakako, jer podrška je iznimno, iznimno potrebna. Svi imamo istu želju plasirati se u play-off. I još jedna stvar, bilo je određenih prigovora i od strane ljudi koji su bili na utakmici protiv pogona da su se stvorile određene gužve, pa onda uz ovu proceduru pokazivanja COVID potvrde, osobne iskaznice i same ulaznice su i redari možda malo sporiji protok imali na ulazima. Ajmo doći malo ranije, nemojmo biti previše komotni. Dođimo u ono vrijeme kada ćeš znati i procijeniti da je taj raniji dolazak tebi omogućio nesmetani ulaz i da nećeš kasniti na početak utakmice. Tako je, tu potvrdu treba skenirati, provjeriti, utvrditi identitet. Tako je, tako. Da, znači stvari su vrlo jednostavne, ali ako dođeš 10 minuta prije utakmice i onda se iznenadiš što si 200 u redu, mislim da malo ipak trebaš biti odgovorni u tom smislu. Ipak su ovo evropske utakmice, bude veća gužva nego li je to u ogledima HNL-a. Hvala puno i sretno. Neka bude sretno bijeloplavima. Pozdrav gledaocima Osječke televizije. Gledajte nas, mi smo najvjerodostojniji. Gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Od srca. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav još smo u Gradskom vrtu, s nama je Darko Nejašmić od ove sezone, novi igrač nogometnog kluba Osijek. Evo, čestitke za pobjedu u Zagrebu protiv Hrvatskog Dragovoljca i za prvijenac u dresu NK Osijeka. Hvala puno na čestitkama, drago mi je što sam ovdje. Evo, kako ste se snašli u Osijeku, dijete Splita, splitskog Hajduka, evo, došli ste ovdje u klub duge tradicije i također velikih međunarodnih ambicija. Da, naravno, snašao sam se stvarno dobro zato što momci su super ekipa i super, prihvatili su me odmah ko da sam od uvijek ovdje, znam ih većinu i od prije, tako da sam stvarno sretan što sam ovdje. Evo, prije 3-4 dana u Sofiji protiv CSKA poraz 2-4, u četvrtak 12. kolo za slijedi uzvrat. Može li se sustići ovaj zaostatak od dva pogotka, jedno od loših izdanja nogometnog kluba Osijek u dugom, dugom periodu? Dobro, svjesni smo mi da nije to bila baš najbolja utakmica naša. Naravno da se može stići, govorim, ako ne vjerujemo da se može stići, nećemo ni igrati. Tako da jedva čekam sad u četvrtak utakmicu, pripremit ćemo se, sad ćemo krenuti analizirati što nije bilo dobro, već neke stvari znamo i pripremit ćemo se za utakmicu najbolje što možemo i da ićemo odigrati pušku utakmicu pa što bude. Evo, u Splitu na Poljudu ste naučili na uzavrele navijačke atmosfere. Podrška navijača bi ovdje u Gradskom vrtu isto bila potrebna, što veća, što brojnija, što bučnija. Naravno da je uvijek ljepše uz navijače i da su ti oni vjetar u leđa i nadam se da će i biti u što većem broju. Evo, kakva su vaše očekivanja osobna, vratiti se na visoku razinu, kakvi su planovi, koliko ostati ovdje u Osijeku? Pa nema planova, ne razmišljam toliko daleko, stvarno želim ići iz utakmice u utakmicu, treba mi utakmica, treba mi svega.
ovdje vjerujem da ću dobiti i dobijem te minute koje su mi potrebne. I želimo napraviti ove sezone što bolji rezultat i to je to. Evo protiv hrvatskog dragovoljca, prvi pogodak, znali ste i ranije pogađati, iako igrate u veznom redu, često se pridodajete napadu. Kako vam odgovara evo, ova momčad posložena vodstvo trenera Bjelice? Pa, kako mi odgovara? Odgovara mi super, tu sam, ponavljam, samo želim igrati. Posloženi smo stvarno dobro, momci su stvarno super i mislim da možemo napraviti velike stvari. U četvrtak bitno je možda što prije zabiti prvi pogodak, što mislite da će presuditi? Pa ja bih volio zabiti dva u 90. minuti što se mene tiče, tako da ne znam šta će presuditi, ali ponavljam, želimo odigrati mušku utakmicu, dati sve od sebe i vjerujem da će to biti dobro. Hvala puno i sve. Hvala vam. Cijenj gledatelj, lijep pozdrav. Evo nas sa Davidom Šajnom, trofejnim osječkim veslačem, hrvatskim reprezentativcem. Davide, lijep pozdrav. Evo, završile su olimpijske igre pod posebnim okolnostima. Tokio, godinu danas sa zakašnjenjem, Tokio 2020. ali 21. I evo dvije veslačke medalje za Hrvatsku sa višim tvojim kolegama iz trofejnog hrvatskog četverca. Da. Pa bile su zanimljive olimpijske igre i zanimljivo je bilo mi posebno gledati veslačke utrke, naravno kao i što sam popratio sve naše ostale sportaše. Naravno da sam redovito budio se i pratio kako naši veslaju. I Sinkovićima svaka čast za prvo mjesto, stvarno su sada uspjeli napraviti što stvarno nitko nije do sada napravio, da osvoje olimpijsko zlato na dvoje olimpijskih igara uzastopno, prvo u dvojicu na Pariću, pa u dvojicu bez kormilara, i to je stvarno dokaz jednog sustavnog rada koji je popraćen i ja mislim i sa kvalitetnim uvjetima. Tako i kod Damira Martina. Damir je imao nekakve probleme sa zdravljem i sa ozljedama, sa leđima konkretno, tako da mu je ta odgoda od godinu dana dobro došla i stvarno se dobro pripremio i iskoristio tu odgodu da osvoji još jednu medalju. Nažalost nije medalja možda kakvu je on očekivao nakon Rija, jer je skoro bio prvi tamo i po mom mišljenju je i bio prvi zajedno sa onim Novozelanđaninom Drysdalom, ali sada je, ja mislim, i zadovoljniji bio sa ovom broncom nego što je tada bio sa srebrom. Tako da bilo je baš zanimljivo gledati. David, evo, moramo se vratiti unazad. Četverac na Pariću, braća Sinković, Damir Martin i David Šajn, bili ste svjetski prvaci i srebrni olimpijci u četvercu na Pariće u Londonu 2012. godine. Evo, malo se podsjetiti kako i zašto se zapravo taj, neću reći četverac raspao, nego nekako razdvodnio, i kako ste se zapravo stjecali okolnosti, ozljede, sve skupa, malo podsjetiti kronološki taj slijed, zašto ste se uopće vaš četvero razišli? Pa evo, možda najbolje krenuti od početka kako smo se sastali 2009. godine na redovnim natjecanjima i kontrolama koje imamo za reprezentaciju. Smo se i sastali zato što smo bili četiri najbolja samca i dva najbolja dvojica u državi i stvarno smo bili blizu svi jedni drugima, jedni druge pobjeđivali, i na svjetskom kupu smo nastupali u dvojcima na Pariće i onda smo veslali taj četverac i imali smo odmah sjajne rezultate odmah od te 2009. godine. 2010. smo i bili svjetski prvaci, 2011. treći na svijetu, 2012. olimpijsko srebro, 2013. smo još bili svjetski prvaci i to nam je bila zadnja utrka, ali nismo nitko, mislim da nije nitko od nas slutio da će biti to zadnja utrka. Mi smo mislili da ćemo se pripremati dalje za Rio. I za sebe mogu reći sigurno, ali mislim da su i oni bili tu skroz fair i ispravni što se toga tiče,
jer mi smo bili ekipa koja je stalno pobjeđivala i do olimpijskih igara u Londonu smo isto skroz pobjeđivali, ali nije bilo baš sreće taj dan na tom olimpijskom finalu. Bilo je toliko sreće da se dogodila jedna mala nesreća oko namještanja vesala. Tako da 2013. smo to popravili, bili smo prvi. Nastavili smo pripreme za 2014. pa su se počele događati neke ozljede, konkretno sa Damirovim leđima, sa onda Valent Sinković je imao problema sa rebrom, pa su njih dvojica, oba dva su pauzirali. Ja sam tada veslao i četverac sa dečkima iz kluba i sa nekim drugim iz države. Pokušali smo napraviti neku drugu ekipu jer su u međuvremenu kad se brat Sinković oporavio, oni su probali dvojac i bili su odmah na svjetskim kupovima prvi. I na svjetskom prvenstvu te godine su odeslali i svjetski rekord i bili su prvi, tako da vjerovatno im je bilo sve jasno da im je bolje biti u dvojcu nego kombinirati sa Damirom i sa mnom, i to je bila njihova odluka te godine, da dalje ne veslaju četverac nego da veslaju dvojac na pariće. Naravno, to mi tada nije bilo drago jer ispao sam iz te priče da osvojim olimpijsko zlato, ne medalju, nego mi smo ciljali i vjerovatno i bi osvojili olimpijsko zlato u Rio de Janeiro. Ali tada mi to nije bilo drago, ali poslije kad su stvarno dalje imali odlične rezultate i kad su napravili u Riju ono što su napravili, bili su olimpijski prvaci, tada sam i ja vidio da nemam razloga za ljutnju. I mi smo ostali u dobrim odnosima i dosta često komuniciramo, kontaktiramo i u vezi veslanja i van veslanja, naravno i sa Sinkovićima i sa Damirom, i ostali smo dobri prijatelji i do dan danas. Da, evo malo splet okolnosti, zdravstvenih okolnosti, da. Mimo tebe ispao si zapravo kolateralna žrtva, što bi se reklo, neki splet okolnosti da se zbog drugih ozljeda čekali ste jedni druge, na kraju su braća otišla svojim putem, pokazalo se pobjedničkim i sjajno da su i promijenili disciplinu. Mnogi koji nisu toliko bliski veslanju ne znaju tu razliku veslanja, nije dvojac. Dvojac na pariće je sasvim druga kategorija od dvojica bez kormilara. Znači ovo je sa jednim veslom svaki veslač. Pa da, evo ja bih se prvo osvrnio na ovo što ste rekli, ta kolateralna žrtva, ja ne bih to tako rekao niti doživljavao, jer mi smo trajali 5 godina od 2009. do 2013. i u tih 5 godina smo osvojili sve što se može osvojiti, tako da za usporedbu sa drugim veslačkim nacijama, sa drugim posadama koje osvajaju olimpijske medalje, mi smo čak trajali i dosta duže nego što je to prosjek onih koji osvajaju olimpijske medalje. Tako da, što se tiče tih vrhunskih rezultata, imao sam tada svoje vrijeme koje je trajalo toliko u toj ekipi, a sada pokušavam u samcu izgraditi takav neki rezultat. Ima tu poteškoća, pogotovo sa organizacijom, sa uvjetima, sa trenerom, sa trenerima, sa klubom, savezom. Znači, dok si dobar i dok ostvaruješ velike rezultate, donosiš medalje, svi te tapšu po ramenu, govore bit će ovo, bit će ono, ali kad uđeš u probleme, onda mnogi okreću leđa. Tako da okusio sam u svojoj karijeri koja traje sada već 19. godina, znači ja 18 punih godina treniram veslanje, ušao sam u 19. i prošao sam svašta, znači od vrha do dna, i još sam tu prisutan i još se borim, ali moram zbilja reći da je teško, ali neću odustati i pokušat ću ako ostvarim sve uvjete koji su potrebni da bi mogao krenuti i pripremati se za Pariz, ja ću to napraviti i pripremat ću se dalje. Evo, dosta dugo si pokušavao pronaći nekog dostojnog partnera za dvojac, pokušavao si mijenjao, bilo je tu i uspjeha i uspone padova što si rekao, ali nisi našao nekog ko bi mogao pratiti tebe u dvojicu. Pa gledajte, bilo je svakakvih pokušaja, bilo je i momaka koji su stvarno individualno bili na sličnoj razini kao i ja. Često puta smo premalo vremena proveli u nečemu i nismo
dalje nastavljali te puteve. Recimo 2016. sam probao sa jednim starim kolegom iz Splita, onda sam sada u proljeće 2021. probao sa jednim puno mlađim kolegom iz Splita. Probali smo, vidjeli smo da to nije blizu ostvarenja olimpijske norme i nismo dalje se zadržavali na tome. Ja sam sada skifist, ali ne mogu i nisam mogao otići na olimpijske igre u samcu, jer Damir Martin je izborio normu u samcu i samo jedan samac iz države ima pravo nastupa. Evo, kakav je pogled u budućnost, sve što si do sad napravio ovih punih 18 u 19. godini, napravio si iznimnom upornošću, radom, strpljenjem, sigurno, evo, kao što si rekao, ambicija ne nedostaje. Pa ambicija imam zato što to volim i jako, jako volim veslanje i znam da sam individualno dosta, na dosta boljoj razini nego što sam to bio kad je bio četverac u pitanju. Tako da vjerujem da će se otvoriti nekakva prilika, samo je bitna podrška okoline, da ljudi koji bi trebali brinuti o sportu, da to doista i rade. Dobro, znači počev od kluba, zajednice sportova, Hrvatskog olimpijskog odbora, Hrvatskog veslačkog saveza, pretpostavljam na svim razinama pomalo, ili? Pa ne bih čak rekao da na svim razinama razlika ima nekih, ali ne bih nikog posebno isticao. Mislim da oni o kojima govorim, mislim da znaju, ako budu gledali ovaj prilog, da će možda se netko prepoznati. Ali možda smo mi i zemlja u kojoj je to normalno. Kod nas se dosta često događa da se neki heroji poslije gađaju blatom i da se događaju stvari koje se ne bi trebale događati. Dobro, ali naslov svjetskog prvaka, olimpijskog vice prvaka, ti niko nikad ne može oduzeti. Naravno. Hvala puno i sretno. Hvala vama. Poštovani gledatelji, evo, bilo je to sve u današnjem Sportikosu. Siguran sam da ste zadovoljni ovim spojem nogometa i veslanja. Ja zahvaljujem za vašu pozornost i dakako zakazujem novi sportski susret. Budite s nama i sljedeći tjedan u novom Sportikosu Osječke televizije. Doviđenja i ostanite obavezno uz program Osječke TV.